Evo jedna interesantna informacija, osobito za kreativne industrije, odnosno one koji pripadaju, koji su dio kreativnih industrija, pogotovo recimo za arhitekte i dizajnere. Naime, otvorene su prijave za nagradu Novi Europski Bauhaus za kreativne nove koncepte, ideje ili postojeće projekte u iznosu od 30.000 eura. Inicijativa Bauhaus u potrazi je za inovativnim projektima i idejama za održiva, lijepa i uključiva mjesta u 4 kategorije. Ponovo povezivanje s prirodom, vraćanje osjećaja pripadnosti, davanje prioriteta mjestima i ljudima kojima je to najpotrebnije, te poticanje dugoročnog integriranog razmišljanja o životnom ciklusu u industrijskom ekosustavu. Prijave će se ocjenjivati s obzirom na 3 temeljne vrijednosti inicijative, a to su održivost, estetika i uključivanje. U svakoj kategoriji postoje 2 natjecateljske podkategorije. Nagrada za Novi Europski Bauhaus za postojeće projekte dovršene u protekle 2 godine, te zvijezde u usponu Novog Europskog Bauhausa za koncepte ili ideje stvaratelja mlađih od 30 godina. Žiri će izabrati 16 dobitnika, među najboljim prijavama birat će se još 2 nagrade na temelju glasova javnosti, a dobitnici će osvojiti do 30.000 eura i komunikacijski paket kako bi mogli dodatno razvijati i promicati svoje inicijative. Prijave su otvorene još točno mjesec dana, do kraja veljače, do 28. veljače ove godine u 19 sati. U želji da koncept Novog Europskog Bauhausa približimo javnosti, nazvali smo hrvatsku europarlamentarku Željanu Zovko izvjestiteljicu europskih pučana za izvješće na temu, novu temu, da nam kaže što je Novi Europski Bauhaus i koji su ciljevi inicijative. Novi Europski Bauhaus je inicijativa koja je pokrenuta od predsjednice komisije Ursule von der Leyen, koja je prihvaćena iz Europskog parlamenta kao inicijativa za klimatsko učinkovitu i održivu budućnost Europske unije, gdje bi se kroz spajanje kulture i umjetnosti sa svijetom tehnologije i znanosti izgradila jedna nova vizura gradova, sela i na neki način napravio jedan novi način življenja koji u ovom pandemijskom razdoblju i postpandemijskom razdoblju će prilagoditi način življenja, način obavljanja poslova i svega onoga što nas je naučilo na nešto, na jednu novu normalnu, da utiče i na ljudsko, na zdravlje, veću kreativnost, na veću uključenost i sredina koje su zapostavljene, da u ovom postindustrijskom dobu da se sva ona naselja i sve ti gradovi koji su na neki način i opustili da dobiju jednu novu vizuru i da se Europa prilagodi sa svojim za budućnost, znači za tu jednu budućnost koja će biti prilagođena zelenom planu i prilagođena čitavom pitanju očuvanja okoline koja će biti ugodna za život. Koliko smo daleko na tom putu već odmakli i koliko je toga zapravo još ispred našim nogama? Pa ovo je početna inicijativa i ja sam u samom začetku te inicijative prepoznala mogućnosti koje se postavljaju za Republiku Hrvatsku, koja je evo 2 puta se obnavlja, znači prvi put nakon rata, drugi put nakon ovih strašnih potresa, i na neki način Hrvatskoj, koja je poznata širom Europe zbog svog bogatog kulturnog i povijesnog nasljeđa, a istovremeno i zbog sposobnosti da se ovako katastrofalnim periodima ima strašno kreativne i umjetnike i arhitekte, da pruže kroz pilot projekte koje je komisija već tada dala, da pruže svoju kreativnost i da se uključi ta jedna nova dimenzija u taj novi Bauhaus, znači dimenzija sigurnosti i dimenzija znači građenja koji će se onda moći prenositi širem Europe. Mislim, malo to zvuči, još uvijek se nije odmaklo toliko daleko da ste vi već počeli viđati naselja, sad se već ide kroz laboratorij razvoj ideja koji će onda kad se usvoje i kad se naprave planovi, na takav način će se razvijati čitava Europska unija. Naravno, svaka manifestirana stvar u svijetu prvo mora biti začeta u ideji, to se sad čini se događa, jedan početak, a i smatrate da Hrvati imaju što za reći na nivou Europske unije kad je u pitanju predlozi i ideje za novi Europski Bauhaus?
Pa ne samo da smatram, nego i činjenica jeste, ja sam i bila veleposlanica pri UNESCO, znam da je čitav pokret kako je nastao nakon ideje Corbusiera je u Hrvatskoj je imao svoje učenike i ja sam imala zadovoljstvo da je pomognem jednom od profesora arhitekata da radi svoj doktoratski rad u Parizu, gdje je pronašao i objavio, znači, koliko tu inspirirana je hrvatska arhitektura Corbusierom, poslije, znači, tim jednim novim načinom gradnje, a zašto ne i sada, kada vi imate, kada je Evropa veliko selo gdje vi imate razmjene ideja i dosta utjecaja naših ljudi koji ne samo žive u Hrvatskoj, nego djeluju širom svijeta, koji bi se trebali uključiti na jedan način, zašto ne bi bili neko ko će dati u stvari smjernice kako se evropska, vizura evropskih gradova i sela trebaju razvijati da bi nam učinio mjesto ljepše življenje. Potpuno se slažemo s vama, gospođo Zolko, hvala vam puno. Hvala najljepša, pozdrav vašim slušateljima.